Mokro će se rublje najbrže i najbolje osušiti na svježem zraku. Svi to znamo, ali za hladnih zimskih dana teško ćete to i ostvariti. Da ne pričamo o tome da mnogi žive u skučenim stanovima bez balkona i lođi, pa nemaju ni mogućnost takvog sušenja rublja. Za njih imamo nekoliko praktičnih ideja koje će vam zasigurno olakšati taj zimski izazov. Klasična vješalica za sušenje rublja rastvara se s obje strane. Iako je vrlo praktična, ona zauzima relativno puno prostora, pa će vam se često naći na putu. Kao njezine prednosti moramo navesti to da se rublje na njoj suši s dovoljnim razmakom, zbog čega se brže osuši. Trebate li birati između debljih i tanjih žica, preporučujemo da one budu deblje i ugrađene, a ne zaljepljene za okvir, jer će tako vješalica biti dugotrajnija. Postoje i više te uže verzije takve vješalice. Mnogi će za njih reći da su zato puno praktičnije. Naime, zauzimaju manje prostora. Međutim, upravo zato rublje na njima treba biti uže postavljeno, zbog čega će mu trebati više vremena da se osuši. Pogotovo u zatvorenim uvjetima, a i teško ćete na ovakvoj vješalici osušiti primjerice posteljinu. Ali za manje komade rublja bit će sasvim dovoljna. U svakom slučaju treba naglasiti da će se rublje prije osušiti ako u prostoru postoji kakvo takvo strujanje zraka. Zato možda nije na odmet u prostoru u kojem sušite rublje imati prozor koji možete otvoriti. Ako rublje sušite u kupaonici, ona mora imati riješenu ventilaciju, s obzirom na to da kupaonice u modernim zgradama često nemaju prozore. Osim samostojećih vješalica za sušenje rublja, na tržištu ima puno onih koje se mogu objesiti na, primjerice, radijatore. Tako se uz tople radijatore rublje relativno brzo osuši i ne smeta vam u, primjerice, dnevnom prostoru. Danas se na tržištu nudi vješalica na kojoj je jedno krilo multifunkcionalno. Prema potrebi može služiti kao krilo na vješalici, ali isto tako se s nje može skinuti i objesiti na balkon ili, kao što smo već spomenuli, na radijator. A kad smo već kod radijatora, za sušenje rublja mnogima će dobro doći takozvane ljestve. Ono što treba reći je da su se za njih na tržištu pojavili razni dodaci, sve kako bi se vaše rublje na njima brže osušilo. A sudeći prema ovom prijedlogu, proizvođači nisu stali samo na sušenju rublja.